Zvonko Bogdan jedinstven je glazbeni izvođač, interpretator, skladatelj, tekstopisac i čuvar glazbene baštine. Sve to dokazao koncertom koji, prema mišljenju mnogih, pobuđuje najdublje emocije. Fantastično. Prekrasno, božanstveno. Je li vas vratio neka davna vremena? Je. Znam ako imamo dosta godina, je. Baš lijepo. Bilo je prelijepo. Prekrasno, stvarno prekrasno. Ovo je jedan lijep doživljaj za Slavonski Brod i za nas sve koji smo ovdje. Evo, za blagdane, pravo lijepo. 2,5 sata publika je uživala uz nezaboravne glazbene hitove starogradske i tamburaške glazbe. Uživao je i sam izvođač. Kroz glazbenu predstavu, kaže, odlučio je prošetati kroz vrijeme. I meni je bila čast večeras biti ispred ove predivne publike koje bi popunilo u dvoranu. Raduje me da ima još uvijek ljudi koji hoće da slušaju ono čime se ja bavim, bez obzira to što ja ih pokušavam vratiti u neka vremena koja se više ponoviti neće. Ovo je publika ravnice i publika koja razumi ovo čime, što mi čuvamo i što mi prezentiramo, i to je jednostavno posebna draž i to treba da koristimo dok smo živi. Bogdanov emotivni pristup glazbi i podsjećanje na neka davna vremena kod mnogih je u publici izmamio i pokoju suzu. Zajedno s Bogdanom i tamburašima publika je pjevala od prve do posljednje minute. Slušati Bogdana je uvijek lijepo i neponovljiv doživljaj, i zato sam ovdje. Mislim da je Zvonko večeras priredio jednu doista večer za pamćenje. Nadam se da, što je sam rekao, da nećemo dugo čekati da ponovo dođe. Bilo je prelijepo, jer moja mama je iz Vojvodine, ja sam djetinjstva provodio tamo uz kanal Dunav Tisa Dunav, bio sam u Somboru, u Subotici, inače u Vrbasu imao sam baku i djeda, tako da je to meni bilo jako sjetno, jako emotivno. Tako je, bilo je jednostavno prelijepo. Jako je bilo lijepo vidjeti da cijela dvorana u glas pjeva koncert od početka do kraja i drago nam je da smo i ovoga puta pogodili s izvođačem. Naravno, i prijašnje godine je to bilo vrlo slično. Evo, samo mogu reći da ćemo ovu tradiciju nastaviti i dalje. Sredstva od koncerta Slavonsko-brodska televizija ovoga puta usmjerila je na 3 adrese. Namještaj, bijelu tehniku i hranu ovoga puta donirali smo 9-članoj obitelji Antunović iz Slavonskog Broda. Evo, bude uistinu dana kad ne znam jednostavno što bi napravila. Ono, ideš i šupljeg u prazno i krpaš i svakako. Ovo mi je zaista ovo što nisam se nadala, iskreno. Ne, ovo mi je baš kao san, da sam se probudiš se i imaš nešto. Uistinu, malo je to, ne znam, zaista sam uzbuđena. Sretna sam zbog perilice, mislim zbog svega, ali zbog perilice i ovi prehrambeni, jel, namirnica, što će naravno jako dobro doći. I ne znam, stvarno sam presretna. TV prijemnici uručeni su na 2 lokacije na području D2 regije koju pokriva SBTV. Prvo udruzi za razvoj i unapređenje pomagala i kvaliteti življenja osoba s invaliditetom iz Požege. Evo, mi ćemo biti sretni, to će nam značiti, jer projekat koji smo dobili od Jamnice d.o. to je logopedski set, tako da ćemo to za našu dječicu imati kad uredimo ovaj prostor za logopeda, tako da ćemo imati taj televizor gdje smjestiti i da ćemo potpuniti jedan cijeli sustav. Novi TV gledat će i mališani u Virovitičko-podravskoj županiji, točnije u dječjem vrtiću Palčić u Orahovici. U ime ovih divnih mališana koje ste malo prije vidjeli, ja vam se zahvaljujem na poklonima. Televizor ćemo sigurno pogledati, ne gledamo mi baš puno televiziju, ali nekad jako dobro dođe, naročito u zimskim mjesecima. A slatkići su uvijek jako dobro došli. Puno vam hvala. Ne znam na koji način i kako bi se mogao zahvaliti na ovako jednoj lijepoj gesti, jer sigurno je jedna potreba u vrtiću da ima takav jedan televizor. Nije to kolika je to vrijednost, nego zahvaljujem se na samom čini i brizi o djeci. Darovi su i ove godine tako otišli u prave ruke, a božićni koncert ostavio ponovno dojam, jer sudeći prema reakcijama publike, vrhunska glazbena večer sa Zvonkom Bogdanom i tamburašima još će se dugo pamtiti. Jel plakati i bi se
napiti ili moram tugo pokrenuti glas ili plakati ili se napiti.